Zimsko je jutro 26. prosinca 1988. godine. Promiče pod nama zelenilo najvećeg jadranskog otoka Kurikte, Kurikuma, Kirijakte, Vekle, Velje, Baje, nekadašnje postojbine Grka, Ilira, Rimljana i Slavena, čiji potomci i danas nastavaju taj otok i zovu ga jednostavno Krk. Tišinu sela Dubašnice koja došljaka opsjeda nekom atavističkom nostalgijom, remetit će ovih dana zvuk sopela što najavljuju početak velike fešte naroda ovog kraja. Životisna povorka Dubašljana, odjevenih u nošnje, kreće sa zborišta u Malinskoj put mjesne crkve u Bogovićima. Središnji događaj ove, po svemu izuzetne svečanosti, je biranje kralja i kraljice, čin obavijen tajnom u kojoj svi pomalo uživamo. Nitko naime, osim malobrojnih članova odbora, koji su do danas zasjedali u strogoj izolaciji, ne zna tko će biti njegovo veličanstvo i njeno visočanstvo ovogodišnje koledve. Ima neke uzbuđujuće napetosti u dramaturgiji velike predstave. Kažu da čak ni supruge članova odbora nikada u dugoj povijesti dubašljanskih kolejana nisu uspjele izmamiti od muževa imena budućeg kraljevskog para. Hvale vrijedan podatak, jer sačuvati tajnu od znatiželjnih supruga zaista nije lako. Duga povorka predvođena sopcima stiže pred crkvu, dočekuju je stanovnici Dubašnice i brojni gosti. Dan je iza Božića, vjerskog praznika koji se gotovo neprimjetno prenio na ovu narodnu feštu kojoj korijeni sežu u daleko predkršćansko vrijeme, u vrijeme dolaska Hrvata i Slavena na otok. Od 7. stoljeća usvajaju došljaci neke običaje preostalih ilirskih i rimskih starosjedilaca, očuvavši pritom vlastiti jezik i običaj. Preuzeli su kršćanstvo, ali su u njega unijeli specifične elemente svoga života. Utjecaj učenika Čirila i Metoda od 9. do 11. stoljeća učinio je otok Krk opće slavenskim centrom glagoljizma. Od kulturnog i vjerskog pokreta koji ne priznaje primat pape u Rimu, glagoljaštvo na ovom otoku prerasta u opće narodno, gotovo klasno kretanje. U 11. stoljeću krčki glagoljaši pružaju otpor Rimu. Glagoljaški svećenici potjecali su ovdje i samog puka, dijelivši s njime istu sudbinu. Sveta stolica morala je napokon dozvoliti otočanima upotrebu materinjeg jezika u vjerskim obredima. Karakterističan zvuk sopela neobično je zazvučao crkvom, potvrdivši dojam da ovaj narod, slijedeći običaje predaka, želi očuvati tradiciju kao dio vlastite kulture. Oh,
Početkom obreda odbor za izbor kralja i kraljice sastao se tajno na nama nepoznatom mjestu s ekipom muževa i mladića, otkrivši im napokon identitet osoba koje će po završetku mise biti uhvaćene u klopci pred crkvom. U međuvremenu zaključavaju se vrata uz lijevu i desnu lađu. Nitko tuda više ne može proći. Ostaju otvorena jedino glavna vrata, pa je šansa da budući monarsi umaknu klopci minimalno. Puk još uvijek ne zna tko će biti ustoličen, a ne slute to ni izabranici. Kraljevski tron je spreman, veliki trenutak je blizu, a uzbuđenje vidno raste. I napokon, po izlasku iz crkve, kralj pada u klopku. Muževi ga hvataju i stavljaju na tron. Mladići su u međuvremenu uhvatili kraljicu, dižu je i pokazuju narodu. Ako ste očekivali lijepu ženu ili djevojku, za vas je iznenađenje potpuno. I kraljica je naime muško sa svim atributima svoga roda. I dok muževi predvođeni sopcima u pratnji kraljice i mladića noseći kralja na tronu obilaze počasni krug oko crkve, prilika je da vam kažemo kako i tko može postati kraljem Dubašljanskih Kolejana. Običaj je da se za kralja bira oženjen čovjek srednjih godina, dobar gospodar, čovjek iz naroda, nastanjen na području Dubašnice, nesebičan i požrtvovan u zalaganju za dobrobit rodnog kraja. Nekada je uvjet bio da kralj bude imućniji čovjek, prostrane kuće u kojoj bi po izboru ugostio veliki broj Kolejana. Nerijetko bi iza svečanih gozbi kralj prilično osiromašio. Danas, na sreću izabranoga, imućnosti i obaveze koje iz toga proizlaze nisu više uvjet pri izboru. Ostaje mu samo čast i priznanje koje nosi ova titula. Kraljici i njenoj pomoćnici pod kraljici ostaju glavni organizacioni problemi koledve, pa su pri njihovom izboru takove sposobnosti presudne. Povorka kreće dalje praćena narodom, zaustavit će se na placi kraj osnovne škole u Bogovićima, gdje će se kralj, kako se očekuje, prvi put obratiti svome narodu. Uz brojni odbor za doček počele su južurbane pripreme koje će uveličati veselje. Oblačenjem plašteva završen je čin ustoličenja. Njegovo veličanstvo obratit će se narodu. Čujmo kralja. Zahvaljujem se svim Dubašanima na povjerenju koje su mi dali i izabrali me za kralja ovogodišnjih Kolejana Dubašnice. Ja ću se potruditi da se založim od današnjega dana pa sve do konca ovih Kolejana, to je 22. siječnja iduće godine, tako da, da se lipo svi skupa zabavimo od današnjeg dana pa sve do kraja i dižem ovu bukaletu, tako da nazdravimo i da počne to narodno veselje. Živjeli! Uz ples i pjesmu potrajeće ovdje veselje do sumraka. Thank you.
uvečer u lijepom hotelu Palas u Malinskoj raspoloženje je prešlo na gosta. Potakle su ga manekenke vrlo uspjelom modnom reviju. Novo vrijeme, novi običaj. Ipak, da ne bi netko zaboravio da je danas počela Dubašljanska koledva, izuzetni spektakl koji se ne ponavlja svake godine i nikada se ne zna kada će se sljedeći odigrati, povorka Kolejana, skrenuši iz tradicionalnih puteva, počastila je prisustvom i goste hotela. Kralj je u kaminu zapalio veliki panj koji će lagano tinjati za cijelo vrijeme koledve. Danas, 27. prosinca, počeli su Kolejani obilazak sela Dubašnice, sakupljajući darove za veliki pir, kako se ovdje zove završna gozba koju će upriličiti 22. siječnja. U dvorišta Kolejani nikada ne ulaze pjevajući. Ukućani su možda u koroti, pa tim okolnostima pjesma ne priliči. O tome kako će se ponašati i što će činiti saznaje kraljica u razgovoru s domaćinom. Domaćine, dobar dan. Dobar dan. Vaše ti Kolejani su do vašega dvora. Dan je drago. Stare ljudi bi rekli da se bolje, selo pogine nego žanca za tare. Tako je. Se na svojni primit. Drage vođe. Sratimo vam za kantat, molit. Jedno i drugo. Najprvo molit, potle kantat. Dobro je. Najprvo ja na očenaža njihovi pokojni. Podeljede molit za kantat. Naš domaćin je zamolio Kolejane da se molitvom sjete mrtvih, a pjesmom počaste žive. Želja domaćina poštuje se bez prigovora. Oče naš ki jesi na nebesi, sveti se ime Tvoje, velika jest to Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu i na zemlji. Naš zadanji daj nam ga danas i opusti na druge naše, kako mi opuštamo dužnikom naši, dovedi nas u napad, zbavi nas od zame. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodi s tobom blagoslovljena si među nami, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grišnike, sadaj na čas smrti naša, amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodin. Svitost vična rasvitila njim. Dajte vam malo za kantat. Oh.